ljutnja, mržnja, iritacija, nestrpljenje, nervoza, frustracija, dosta mi je toga. Odakle dolazi nestrpljenje? Nestrpljenje dolazi iz uvjerenja da ovaj sadašnji trenutak nije dovoljno dobar, nije dovoljno kvalitetan i ljuti smo zato što još nije došao onaj drugi trenutak za kojeg mi cijenimo, mi u našoj velikoj mudrosti znamo da bi to bilo bolje za nas. I sad smo nestrpljivi jer nismo prisutni, jer nismo prihvatili to da ovo što se događa sad je apsolutno najvažnije. Apsolutno najvažnije što se događa. Nezadovoljstvo. Nezadovoljstvo više ni ne primjećujemo. Toliko smo navikli na njega. Nešto se mora dogoditi da bih ja bio sretan ili na miru. Nesretan sam jer nije i moja nesreća će nekako to riješiti. Blo, stvarno. Mislim, stalno se nešto događa. Samo se pomiriš sa onim što jest. I to je sve. Prestaneš se identificirati sa mislima, prestaneš se identificirati sa emocijama, sa tjelesnim senzacijama koje mogu biti ugodne ili neugodne ako su neugodne, pokušavaš ih nekako pobjeći od njih. Umjesto toga vidi šta se tu događa. Zašto se pojavila ta ljutnja? Gdje je osjećaš? Ono, gori ti treća čakra, gori ti solarni pleksus, bijesan si, frustriran si, dimi ti se iz ušiju. Okay, sve su to zanimljive tjelesne senzacije. Pojavila se ljutnja. Zašto se pojavila ljutnja? Jer to što mi je taj rekao, me naljutilo. Zašto te to naljutilo? Jer je povrijedilo tvoje ego. Ništa te ne može povrijediti bez tvog dopuštenja.